Poštovani gledatelji, dobro večer i dobrodošli u još jednu svakodnevicu. Emisiju koja ovdje za vas svaki dan donosi niz aktualnih i zanimljivih tema. Upravo zato današnju emisiju započet ćemo sa najavom 11. trofeja zagrebačkih pahuljica koji će se održati u Domu sportova. To je jedan od najjačih svjetskih turnira u sinkroniziranom klizanju, a naše današnje gošće reći će nam nešto više o samom događanju. Zato mi je drago što su danas s nama u studiju Sandra Pavičić, trenerica seniorske ekipe zagrebačkih pahuljica. Dobro večer i dobrodošli. Isto kao i Petra Pažin, kapetanica ekipe. Dobro večer. Evo, dobro večer, hvala što ste se odazvale. Dakle, rekli smo jedno od najvećih natjecanja u ovome sportu. Što vi očekujete, koliko ste se pripremale? Jesu li očekivanja velika za početak? Pa, mislim, pripremamo se od 8. mjeseca. Do sada smo nastupili na nekoliko revijalnih nastupa na prvenstvu Hrvatske, prvenstvu Zagreba i na međunarodnom natjecanju u Milanu. Tako da ovo nam je sad druga provjera. Međunarodno natjecanje naše ima 8 seniorskih ekipa i to je zadnje natjecanje pred odlazak na svjetsko prvenstvo u početkom travnja u Bostonu. Mm-hmm. S vaše strane, kakva su očekivanja? Je li ekipa uhodana? Pa ekipa je uhodana. Očekujemo da ćemo otklizati najbolji program ove sezone. I da će publika biti zadovoljna i trenerica, naravno. U Domu sportova se u principu cijeli trofej zagrebačkih pahuljica odvija. Kolika će biti cijena ulaznice? Ulaznica ima simboličnu cijenu od 15 kuna. Sutra su na programu od 5 sati natjecanje mješovitog godišta. Zatim u 19 sati je svečano otvaranje. Prije toga su još juniorke kratki program. A nakon otvorenja seniorski kratki program, a u subotu počinjemo u 17 sati 10 minuta sa kadetskim programima, zatim juniorke i seniorke slobodni program. A mene zanima što se tiče konkurencije, koga se možda onako najviše bojite? Pa nismo sad pretjerano oko konkurencije gledali, samo nam je bitno da od sudaca dobijemo dobre ocjene. Nismo se uopće zanemarivali sa mjestom i tako. Ko obično triumfira na triumfu zagrebačkih pahuljica? Pa, ruska ekipa Paradise. One su već 4 puta pobjeđivale ovdje i jako nam je drago što svake godine dođu k nama. Jer evo, one opet kandidiraju za svjetske prvakinje. Prošle godine im je to uspjelo u kratkom programu, ali nažalost nisu izdržale u slobodnom, tako da opet ove godine imaju šansu. Uh-huh. Rekli ste da je zapravo ovo nekakva svojevrsna priprema za nadolazeće svjetsko prvenstvo, svojevrsni test, imali ste prethodna dva. Pa evo, što očekujete od samog svjetskog prvenstva? Gdje će se ono zapravo i održati? I neko održat će možda više detalja? Se početkom travnja u Bostonu, u Americi. A ništa, očekujemo. Prošle godine smo bile 18. tako da očekujemo zadržati to mjesto ili poboljšati se. Mm-hmm. Mislim, svake godine se pravila dosta mijenjaju i otežavaju, tako da mi smo jedni od rijetkih koji smo bili prisutni na svim svjetskim prvenstvima, jer jednostavno neke ekipe nisu uspjele pratiti korak. Mm-hmm. Onda odlaze im klizačice, preteški programi, tako velika je čast što možemo uopće svake godine otići tamo. Na kojem smislu mislite nekako kriteriji se pooštravaju? Što to znači? Pa to znači da je tendencija ovog sporta da postane olimpijski sport. I znači sve ide prema tome da bude što zanimljivije za gledatelje. Tako da ova dizanja koja radi se u seniorskoj kategoriji su sad već mogu uključivati svakakve okrete, kolute. Tako da, ono što recimo prije nije bilo dopušteno, zatim sada možemo opet iskakati, vrtiti piruete, ako neko znači dolazi iz umjetničkog pa to može. Tako da evo, sve ide prema tome kako bi bilo što zanimljivije da nas prihvate konačno kao olimpijski sport. Evo, ja se nadam da zaista to i hoće. Je li klizanje zapravo i timski sport? Odnosno, u kojoj mjeri je timski sport? Koliko je važno, dakle, s kolegama imati dobar odnos? Pa, mislim, sinkronizirano klizanje je timski sport i bitno je da se na razini, kad smo na treningu, sve slažemo. Sad, naravno, 20 cura nećemo se u svemu moći složiti, ali kada izađemo na led, da se tu
dišemo ko jedna i ponašamo se ko jedna i onda će stvari moći funkcionirati. Dakle, nikad niste imali nikakvih problema, baš zato što su sve žene možda u ekipi, ali uvijek najteže zapravo sa ženama raditi, odnosno ženi sa ženom. Ili sve to zapravo ide. Meni svi iskusni stari treneri kažu da je najgore biti trener ženske ekipe. A mislim baš zbog toga, nekak mi žene smo tašte i to, pa onda uvijek ti smeta ako ova ono, ali mislim sve se to zaboravi kad se izađe na led. Mm-hmm. Bitno je samo da one imaju povjerenja da će ova pored nje napraviti sve što treba za nju i za cijeli tim. Evo, mene zapravo isto kod djevojku zanima što to klizanje daje ženi u smislu njezinoga tijela. Dakle, što to klizačice imaju super, ono što se kaže. Koji dio je broj jedan? Pa ne znam, stvarno ne znam šta bi rekla. Jel imate možda prije nekakve treninge kondicijske ili nešto? Kako to sve izgleda zajedno? Imate i treninge, pretpostavljam, na suhom? Da, imamo znači dva kondicijska treninga tjedno, imamo 4-5 treninga na ledu, imamo balet svaki tjedan, imamo programe na suhom gdje uvježbavamo sve detalje koje na ledu ne stignemo jer nemamo puno leda, pokušavamo riješiti na suhom tako da bi više stvari mogli stići na ledu. Uh-huh. Koliko je recimo potrebno za uvježbavanje jedne koreografije ovako za natjecanje? Pa nekoliko mjeseci da bi baš bilo sve do zadnjih detalja napravljeno. I onda obično ako odete još na natjecanje negdje, pa nakon što dobijete povratnu informaciju od sudaca, pa vidite da negdje im nešto ipak se ne sviđa, onda još moramo nešto mijenjati. I tako, u principu, cijelu sezonu kližu se ta dva programa i uvježbavaju se svih 8 mjeseci. Mm-hmm. Rekli ste, međutim, imate i treninga na suhom. Led, naravno, nije uvijek dostupan, pa bi ja evo voljela da mi prokomentirate i jedna i druga općenita, dakle, uvjete koji su u gradu Zagrebu, ali i u cijeloj Hrvatskoj što se tiče ledenih sportova. Imamo li uopće uvjete za takve sportove i jesu li naši rezultati s obzirom na uvjete zapravo izvrsni i više nego izvrsni? Pa jesu, mislim, mi imamo samo dva zatvorena klizališta u cijeloj Hrvatskoj. U Zagrebu još postoji Šalata i još postoji led u Delnicama, velikih tih 30x60 veličine i u Karlovcu. I to je to. Mm-hmm. Ali ima puno hokejaša, imamo brzo klizanje, umjetničko klizanje koje sad smo krenuli isto i sa sportskim parovima i sinhro klizanje, tako da mislim... Jel bi trebalo biti više leda zapravo u Zagrebu za potrebe takvih sporta? Ovo rekli ste, idete prema tome da zapravo postane i olimpijski sport. Pa da, mislim, sigurno još jedan led bi, mislim da bi bio super. Mislim, problem je drugi što za timske sportove, što je naš školski sustav podijeljen da ujutro i popodne. Znači, ako imaš tim, ne možeš krenuti prije nego 7 na večer sa recimo tim malim kategorijama. Znači, evo, seniorke mi znamo trenirati od 10 do 11 na večer na ledu, što je opasno recimo. Ali mislim, imamo veliku podršku od grada zato što u principu je grad taj koji snosi troškove leda za sve klizačke sportove. Tako, mislim, u principu nemamo se šta žaliti. Evo, kakav je vaš stav? Treba li više leda biti u Zagrebu, općenito u Hrvatskoj? Mislim, u Zagrebu definitivno fali još jedno natkriveno klizalište. Šalata svaki put kad padne kiša, snijeg, svi trenzi koji su tamo dogovoreni u rasporedu se otkazuju. I automatski, ako si zakazao trening, ti propada zbog vremenskih uvjeta, to nikad ne možeš znati. Uh-huh. Kako ste zadovoljni sa prošlogodišnjim triumfom Zagrebačkih pahuljica? Pa ja sam rezultatima očekivanja. Pa je, pomakli smo se za jedno mjesto na svjetskoj ljestvici, tako to nam je bitno. Evo sad nam je bitno isto pokazati te nove programe. Sad za kratki program kližemo na nešto nježniju i polaganiju muziku, za razliku od prijašnjih godina, Il Divo, Celine Dion, I Believe. A za slobodni smo izabrali muziku iz animiranog filma Rio. Tako da to je nešto veselo, šareno. Uh-huh. Vi ste zadovoljni također s koreografijom? Pa za kratki smo koreografiju uglavnom mi cure htjele, pa je trenerica to prihvatila. A za slobodni smo nekako svi zajedno. Uh-huh. Koliko je potrebno vremena uložiti u klizanje kao sport? Dakle, ako se želiš njime profesionalno baviti, nekakve dobre rezultate imati, od koje godine vi trenirate, jeste li zaista od uvijek to htjeli trenirati ili isto bilo ono malo prvo od roditelja pa ste kao starije shvatile da je to zaista ono što želite? Dakle, koliko ste vi uložile u taj cijeli sport?
Pa ne znam, ja sam krenula sa 6 godina sama. I bavila sam se do 18. umjetničkim klizanjem, kada sam vidjela da ono više baš nema to smisla. Sam imala sreću da se tada taman osnovao prije 15 godina ovaj klub sinhroniziranog klizanja Zagrebačke pahuljice. I tada sam prešla tamo, počela raditi kao trener i klizati. I tako, mislim, prije smo trenirali, recimo seniorska ekipa prije trenirala 3 puta tjedno, a sad trenira 5 do 6 puta, tako da sport strašno velikom brzinom napreduje, a tako i naši treninzi. Tako da, znači, sad smo se skoro izjednačili sa treninzima umjetničkih klizača koji treniraju svaki dan. Oni imaju samo nedjelju slobodno. Tako da mi smo sad isto tu negdje. Dakle, treninzi svaki dan. Po koliko ste rekli da trenirate dnevno? Pa 3-4 sata, ovisi. Zato što je to vrlo kompleksan sport, znači moramo raditi ta dizanja na suhom, znači ono, moramo biti dobri u akrobatici, gimnastici, kondicijski isto dobro pripremljeni, slobodni program traje 4,5 minute, treba to izdržati. I naravno balet, ples, gluma, znamo čak i sa glumicama raditi, tako. Kako je vaša priča? Pa ja sam počela klizati sa 3,5. Odveli su me, nisam ja se tog i ne sjećam, ali onda mi se svidjelo, ostala sam i onda sam s 10 prešla u sinkronizirano jer roditeljima je postalo naporno voditi me jer nas je 6, pa onda je tako nekako sinkrono pobjedilo i od tad sam u sinkro i mislim da tako iskustvo kako imam, to jest kako sam stekla u sinkro, ne bi nikad u umjetničkom. Evo, kako uspijete uskladiti možda privatan život? Dakle, mlade ste, pretpostavljam normalno imate afinitete prema izlascima i slično, sa svojim treninzima. Uspijevate li zapravo? Jedna i druga će doći na red. Pa ja studiram, ali za stvari koje želiš nađeš vremena uvijek. Tako i za treninge, i za izlaske, i za prijatelje. Naravno, uvijek će ti se poklopiti i trening, i neki rođendan od prijatelja i nešto, ali mislim, to su stvari koje moraš onda žrtvovati za neki drugi cilj. Je li ikad bilo žao? Pa naravno da se dogodi da ti je žao, ali isto onda ti nije žao kad dođe natjecanje, kad vidiš odličan rezultat i da znaš da si nešto radio toliko mjeseci, onda bi ti bilo žao da si to propustio radi nečeg drugog. Vaša priča. Slatko ste se smijali. Pa jesam, da. Ja sam prošla tu fazu izlazaka. Imam 3 djece. Završila sam veterinarski fakultet. Sad studiram kineziološki, tako da. Što se mene tiče, dobro, kompromet ste dobili u svakom slučaju. Sve stvar dobre organizacije, tako da. Ono, možda sam onda i prestroga prema njima, ono, ali mislim, ako sam ja uspjela, da onda mogu... Pa evo, onda kako usklađujete roditeljske obveze sa poslovnim obavezama, odnosno profesionalnim tim životom, jel? Pa evo, pa muži. Pomaže možda majčinstvo, dakle, tako u tom tetošenju djevojaka, razumijevanju njihovih problema? Pa je, mislim da sam u nekim stvarima puno blaža nego prije. A ovako, muž mi pomaže i naravno baka servizbek bez kojeg to ne bi išlo. I evo, ja bih zapravo zamolila vas onda još jedan put da možda pozovete naše gledatelje na 11. trofej Zagrebačkih pahuljica. Kažete mi još jedan put gdje ih čekate, što im pripremate. Evo, znači karte se mogu kupiti na blagajni Doma sportova 2 sata prije priredbe. Oba dana počinje u 17 sati. Evo, očekuju ih nastupi, znači, Zagrebačkih pahuljica i najboljih svjetskih ekipa u 4 kategorije, tako da bit će zabavno. I naravno, na svečanom otvorenju će nastupiti naša sinkro škola i kadetkinje C, što je uvijek slatko vidjeti tako malu dječicu. I sad kad ste rekli malu dječicu, zanima me kako se može pridružiti Zagrebačkim pahuljicama? Kada kreću upisi, kada se zainteresirani mogu javiti? Pa primamo cijelu godinu u principu, tako da potrebno je samo na našoj web stranici potražiti brojeve telefona od trenerica i javiti se. Dobne granice također pretpostavljam da nema ili... Pa ima, primamo ono, recimo do 7. godine za ovaj natjecateljski dio, ali ono, ako neko želi, onda obično popustimo i starima. I evo, baš mi samo kratko zanima, dakle, kada se učlanimo u klub, krenemo klizati, koliko otprilike treba vremena proći da bi možda nekakav natjecateljski dio prešli? Koliko je rad, koliko je talent? Evo, iz vašeg iskustva. Pa puno je rad, definitivno. Naravno, ima i talent, ali bez rada... Može biti ne znam kakav talent, ali ako ga
ne usavršuje, neće ništa dobro izaći iz toga. Ja bih rekla 90% rad, 10% talent. Složila bih se s vama. Evo, u svakom slučaju, ja vam se zahvaljujem što ste bile naše gošće večeras. Želim vam naravno i puno uspjeha i odlične rezultate. Hvala. Dragi gledatelji, vama hvala na pozornosti, a prije nego što budete opet uz nas u svakodnevicu, slijedi kratak promidžbeni program. Ja sam Paula Jelinek. Gledajte nas u emisiji Vjenčanje i snova, moda i ljepota. Na Jabuka televiziji u nedjelju 3.3.2013. u 15.30 sati. Pitate, mi pronalazimo odgovore. Novinarski tim Zagrebancije istražuje, izlazi na terene, sluša vaše probleme i traži odgovarajuće rješenje. Predložite ideje, komentirajte aktualnosti u gradu, zahtijevajte svoja prava i javite se s vašom pričom. Učinimo zajedno Zagreb još boljim i ljepšim gradom. Red politike, red gospodarstva. Dodamo malo kulture i društvene kronike. I što dobijemo? Zanimljive goste koji raspravljaju o najaktualnijim temama iz Zagreba, ali i cijele lijepe naše. Dobijemo talk show Veto skrojen upravo po mjeri gledatelja. Aktualne vijesti iz društvenog života, politike, gradskih četvrti i kvartova, kulture i sporta donosi vam petominutna informativna emisija Na kraju dana. Sažeto, novo, zanimljivo i bitno. Budite u toku najvažnijih događanja u gradu Zagrebu i Zagrebačkoj županiji. Velikim zadovoljstvom predstavljamo najbolje iz najboljeg iz riznice BBC-evog dokumentarnog programa. Sadržaj koji do sada zasigurno niste vidjeli, odvešće vas na mjesta na kojima nikada niste bili. Samo na Jabuci TV. Po
poštovani gledatelji, evo nas ponovo u studiju, u još jednoj svakodnevici, odnosno u još jednom gospodarskom kutku. U ovom dijelu svakodnevice saznat ćemo kako je protekao sam vjenčanja koji se odvijao u Zagrebačkoj areni, a naši današnji gosti su gospodin Josip Markulin iz Mode Markulin i gospođa Suzana Klapšec-Mačanić. Dobro večer i dobrodošli u svakodnevicu. Hvala. Evo, dakle, vi ste sudjelovali dakle, na samome sajmu, pa evo prvo me zanima kakvi su vaši dojmovi. Pa super, jako smo zadovoljni sa sajmom, bila je dobra posjećenost, možda nešto manje nego prijašnjih godina, ali ipak bilo je dosta upita. Mislimo da smo se dobro prezentirali, pokazali posjetiteljima što nudimo i dosta je bilo upita. Barem što se mene tiče, sad ne znam kako je sa gospodinom. Mm-hmm. Kako je s vaše strane proteklo? Suzana je to sve rekla. Dobra je bila posjećenost, možda nešto manja nego inače, ali solidno je bila posjećenost ljudi. Uh-huh. Evo tu vidimo na našem stolu i jedan aranžman prigodni, zapravo svadbeni pretpostavljan. Pretpostavljam, vi ste iz Cvjećarnice Benjamin. Evo po nekakvim možda vaši osvrti, što mladenci danas najviše traže za svoje vjenčanje? Kakve su možda vrste buketa u modi, vrste cvjetnih aranžmana? Što se traži? Jednostavnost ili da, što? Da, jako ide se na jednostavnost. Najčešće mladenke traže vjenčane bukete u obliku kugle. Dosta ove godine preferiraju bijelu boju, bijelo lila u lila nekim nijansama. Isto tako na stolovima dosta se sada u aranžiranju sala, dosta je u trendu, puno stakla sa cvijećem, sve da bude nešto jednostavno, lepršavo i što jeftinije, nažalost. Dakle, recesija je tekako utjecala na poslovanje. Da, mm-hmm. Da. Gleda se, doslovce primjećujemo da je cvijeće jedna od karika koja, nažalost, nas cvjećara sve manje i manje se odvaja novaca za taj dio na svadbi. Gleda se da prođu što jeftinije. Kao nitko neće to primijetiti, ipak je važno nešto drugo, a mm-hmm. Nadamo se da će se promijeniti. Gospodine Markulin, kakvi su vaši stavovi? Što mladenci traže, odnosno vaš salon je poznat po izradi, odnosno prodaji muških odjela za vjenčanja. Što traže muškarci najviše? Pa muškarci traže lijepo i svečano odjelo. Istina, traže se, cijena i tekako utječe na to, ali ako je proizvod kvalitetan i lijep, sigurno će si ga mladenac priuštiti. Jer ipak mu je to najsretniji dan i najčešće jednom u životu. Je li možda ima neki model odjela koji se najviše kupuje? Ili to isto ovisi od osobe do osobe? Pa gledajte, sada prati se trend mode. Odjela se, dosta se nosi zadnjih godinu, dvije sjajna odjela. Znači, sa više sjaja, tako da oni djeluju još svečanije onda kad su sjajni. Prate se malo boje sa vjenčanicama, znači unutrašnjost košulje, prsluka, da se uskladi sa vjenčanicom, da li je bijela, ajvori i tako. To si mladenac i mladenka često usklađuju. I dosta uži model, uži i moderni krojevi. Uh-huh. To se više nosi i to se više naravno i traži za vjenčanja. Biste li vi rekli da su cijene ponuđača, dakle različitih usluga, dakle koje su potrebne mladencima, dakle od hotela do vjenčanica, svečanih odjela, cvijeća, zapravo usklađene sa samom situacijom koja je danas u Hrvatskoj, odnosno sa gospodarskom krizom? Jer neke vjenčanice naime imaju zaista nenormalno visoke cijene, usudim se reći, samo za najam. Bez obzira što se radi recimo o nekim renomiranim modnim kućama. Što se tiče cvijeća, mi stvarno smo bili primorani da spuštamo cijene. Znači, nama je repromaterijal, odnosno možda i nismo spustili toliko cijene koliko smo ostali na istim cijenama unazad zadnjih 5-6 godina. Iako je nama sav repromaterijal, satnica, sva ostala davanja, sve nam je otišlo gore i tako da je naša zarada sada postala stvarno minimalna. Koliko ja znam što su rađene sa restoranima, isto su barem u našem okruženju, idu sa većim ponudama, nude mladincima od uređenja nekog cvijeća, balona, sve u istoj onoj cijeni koja je bila prije. Znači, oni su isto na gubitku, jednostavno, na taj način su na gubitku. Mm-hmm. Kako s vaše strane? Pa gledajte, to je individualna stvar. Ima sigurno različitih cijeni i od
kako bi ja rekao, normalnih prihvatljivih cijene. Govorimo o cijenama odjela, vjenčanica i to, ali ima i abnormalno visoki, kako ste vi rekli. A to sad, to je politika samog proizvođača ili trgovca. Možda nekome može prodati i iznajmiti neku sa visokom cijenom. Uglavnom, mi smo ti koji više gledamo da bude cijena prihvatljivija, barem naših proizvoda. Je li to i odnosno, je li to i razlog vašeg uspjeha na tržištu, jer već dugo godine, naime, postojite, svojevrsni ste brend izgradili? Pa ja mislim da da. Upravo prihvatljiva cijena, a dobra kvaliteta proizvoda. Da jedino, to je nekakva najveća garancija uspjeha. Tako da mislimo da to moramo i dalje tako raditi da bude sigurno uspjeha. Vi ste inače članovi Udruženja obrtnika grada Velike Gorice, pa evo zanima me vaša suradnja sa Hrvatskom obrtničkom komorom. Jeste li zadovoljni? Koliko je zapravo sad moguće, znači, samo zapošljavati, odnosno to poduzetništvo razvijati u bilo kojem smislu? Koliko su obrtnici u problemu? Evo zanima me što se tiče cvjećarskih obrta. Ovako, što se tiče nas u Udruženju obrtnika u Velikoj Gorici, stvarno imamo veliku suradnju sa djelatnicima tog udruženja. Pokušavaju nam izaći u susret u svakom trenutku, što god trebamo. Eto, i na ovom sajmu su nam subvencionirali sa 50% cijene, što im velika hvala, jer to nam je mnogo pomoglo i mogli smo na taj način i sudjelovati, iako bi možda drugačije i došlo u pitanje sve to. Isto tako gledaju da nam organiziraju i u proljetni sajam. Imamo u 5. mjesecu koji je već tradicionalno godinama u Gorici. Na taj način uspijevamo svojim građanima grada predstaviti što radimo novo, neki novi trendovi, nove ponude. A isto tako ti su sajmovi prodajni, pa uspijemo neke dodatne sredstva si osigurati. A osigurana nam je besplatno i prostor i sve ostalo. Stvarno se udruženje brine o tome. Isto tako nam od seminara organiziraju predavanja, pokušaju nas obavijestiti sve što je moguće. Barem u našoj sekciji što se tiče cvjećara. Ja sam jako zadovoljna sa suradnjom. Je li vam se vraćaju ljudi, dakle, koji, na primjer, posjete vaš stand, je li vam se onda vraćaju u vašu cvjećaru? Jeste li zadovoljni, dakle, s nekakvim odazivom i ljudima koje uspite, ajmo reći, zagrabiti, odnosno ugrabiti sebi? Ovako, evo sada, ovih dana, znači kako je prošlo 10 dana iza sajma, 12 dana, dosta na našoj internet stranici imamo upita, imamo dogovorenih nekoliko vjenčanja već koji smo tamo. Ove godine smo primijetili da je dosta bilo upita za vjenčanja u jesen, 10, 11, 12 mjesec. Tako da sam ja sama mladencima rekla neka još malo pričekaju. Termine neke smo zapisali, ali za dogovore ipak ćemo ostaviti nešto kasnije, možda 6, 9 mjesec, jer isto, barem u našoj djelatnosti, uvijek se pojavljuje nešto novo. Opet mogu doći neki novi materijali. Isto tako mladenke se znaju predomisliti dosta se tjedan dana prije toga ne bi više crveno cvijeće bilila. Ali za sada odaziv što se mene tiče, ja sam zadovoljna sa promocijom koju sam napravila. Spomenula ste u zadnji čas se predomisle i možete to pratiti. To nije problem pratiti vam? Nije. Bilo je čak slučajeva da sam imala u subotu prije podne da su mi došle mladenke da trebaju vjenčani buket za auto. Nešto uspjeli smo u roku 2-3 sata to odraditi i na obostrano zadovoljstvo, tako da nije problem. Treba ih razumjeti, ipak je tako to je veliki stres. Evo, s vaše strane imate modni obrt. Kako ste vi zadovoljni sa suradnjom s obrtničkom komorom? Odlično. Jako dobro surađujemo. Obrtnička komora se brine koliko je god u mogućnosti pomoći sa bilo kakvim informacijama i ponekad i sa sufinanciranjem, kao što je Suzana rekla. Tako da nemam nikakve loše iskustva, sve najbolje. Vi inače isto sudjelujete na sajmovima, različitim takvim manifestacijama? Tako je. Sudjelujemo, imamo sajam vjenčanja je jedan veliki u jesen i u proljeće kod nas u Zagrebu. Taj proljetni sajam je za nas nešto bolji, jer su bliži termini vjenčanja. Znači, u proljeće ima više termina vjenčanja, pa je bliži su termini, pa je nešto malo bolje posjećen nego jesenski taj sajam vjenčanja. Znači, malo je veća posjećenost. Istina, koliko otprilike je posjećenost, jel znate možda? Pa mislim da su rekli nekakvih 20.000 posjetitelja.
nešto oko 20, nisu imali točnu informaciju, ali nešto oko 20.000 posjetitelja da su pratili po kartama. Uh-huh. E sad to, mislim da je ove godine nešto manje, ali to je možda nekakva manja razlika, nije to nešto strašno. Tako da... Jeste li vi zadovoljni s ljudima koji vam se vraćaju, kao što sam pitala i gospođu? Pa gledajte, sigurno smo zadovoljni. Prezentirati se moramo, tako da dosta ljudi se javi. Mi još dajemo posjetiteljima popust na letak. Oni uzmu letak i znači, to im je još jedan poticaj da se vrate sa letkom i prikažu ili dobe nekakvih 20% popusta. Uh-huh. Tako da zadovoljni smo sigurno sa odazivom tog sajma. Imamo puno upita i puno ljudi dođe nazad. Uh-huh. U principu promidžba je jedan od najvažnijih preduvjeta uspješnog poslovanja. Ja pretpostavljam dakle, da u današnje vrijeme nije baš jednostavno odvojiti novce za nekakvu promidžbu, pogotovo tako nekakvim manjim obrtima. Pa evo, koliko su onda po nekom vašem sudu takvi sajmovi i takva događanja bitna za same obrtnike i treba li takvih sajmova biti više? Ne samo u Zagrebu, nego i u cijeloj Hrvatskoj. Pa u svakom slučaju mislim da da, jer stvarno nam to pomaže da možemo se prezentirati, da pokažemo sve što imamo, jer više nas se centriramo znači, u neko područje gdje mi živimo, gdje radimo i nama je u cilju da proširimo svoju djelatnost nadalje na ostale gradove, da nas drugi ljudi upoznaju. Ništa nije problem danas otići, ne znam, Zagreb, Karlovac, mm-hmm. Velika Gorica, mislim, sve opet to toliko blizu i može se. Koliko znamo ima po Hrvatskoj, manji gradovi organiziraju skoro isto svoje sajmove. Ima, da. Ima... Jel pomažu takvi sajmovi obrtnicima? Pa pomažu. Mm-hmm. Pomažu sigurno, jer to velim, svakom gradu se organizira, mislim, čak isto po dva puta godišnje. I to je sigurno dobro, međusobna suradnja postoji i tako. Uh-huh. Evo, ili se vi nadate možda nekakvim boljim vremenima, boljim danima za samo obrtništvo? Jer evo, poznato je kako zapravo nije samo obrt, nego općenito i svaka djelatnost u Hrvatskoj u velikoj krizi. Pa da se ne nadamo, sigurno bi već zatvorili. Barem evo što se mene tiče, mi imamo inače i svoju vlastitu proizvodnju cvijeća i svoju vrtlariju i cvjećarnicu i radim ja i moja obitelj plus još 4 djelatnice, ali doslovce po cijeli dan i trudimo se maksimalno izdržati ovo i sa minimalnom zaradom samo da dočekamo bolja vremena i stvarno nadamo se da će doći taj trenutak da ćemo raditi za nešto, da ćemo znati za šta radimo. Jel možete nam otkriti, evo, ne trebate točne podatke koji su sada, ali koliko je to recimo manje u odnosu na prije 5 godina? Ili je 5 godina premali vremenski period? Ili 10, ajmo reći. Mislite prometi? Prometa, ili? Tako je, da. Evo, ja vam mogu samo reći u odnosu na prošlu godinu, što se tiče sada nove godine, Valentinova i to, skoro 40% je slabiji promet. Između 30 i 40%. Mm-hmm. Tako da je to puno. To je strašno puno. Mm-hmm. Gospodine Markulin, kakav je vaš stav o tome? Gledajte, radit se mora. U biti, smatram da treba stimulirati proizvodnju. Mi smo isto proizvođači, znači isključivo proizvodnja i prodaja plasiranje tih proizvoda. Mislim da je to veća garancija uspjeha u cijeloj našoj Hrvatskoj, ne samo u obrtništvu, da proizvodimo. Jer ako ćemo samo nešto trgovati, a ne proizvoditi, tu malo ljudi radi. Sve će više biti nezaposleni. Mislim da se treba boriti samo isključivo sa proizvodnjom i sa kvalitetom i uspjet ćemo to nekako progurati tu krizu. Dakle, sami sebi ćemo najbolje pomoći na neki način. Naravno. I neka pomogne država proizvodnji, ali stvarno. Na koji način konkretno možda pa mislite? Subvencijama, evo što se tiče naše djelatnosti cvjećarstva, ja sam inače i u udruzi proizvođača uh-huh. cvijeća, tajnica Zagrebačke županije i stvarno bi nam trebalo puno više da nam se izađe u susret. I evo projekti neke Europske unije, mi nigdje nismo stavljeni, jednostavno cvijeće ne postoji, proizvodnja cvijeća ne postoji, a ima jako puno obitelji koje se bave proizvodnjom cvijeća u Hrvatskoj. I mm-hmm. strašno se mučimo, cijene goriva ubijaju nas, repromaterijali. Stvarno radimo sada doslovce da minimalno da podmirimo sve što trebamo prema državi, a ne znam dokle ćemo to više izdržati.
Ja se nadam da nećemo svi zajedno još to dugo mora trpiti. Evo, ja vam se zahvaljujem, došli smo do kraja naše emisije što ste bili moji gosti. Naravno, želim puno sreće u daljem radu. Hvala što ste nas pozvali. Vama, dragi gledatelji, hvala na pozornosti. Hvala što ste bili s nama uz još jednu svakodnevicu. Vidimo se sutra u isto vrijeme i na istom mjestu. Doviđenja.